Moram napomenuti da Rabac ima jedino dječje igralište za djecu dobi iznad 6 godina, a to je javno košarkaško igralište u Jadranskoj ulici. Mjesni odbor Rabac je, rukovodeći se potrebama i zahtjevima roditelja djece, ukazivao na ovakvo stanje, predlagao i traži osposobljavanje igrališta koje postoji u ulici Martinuci i tražio postavljanje nove javne rasvjete kao i zamjensku ogradu oštećenu, dakle dotrajalu ogradu na dječjem igralištu u Jadranskoj ulici. Na igralištu u Jadranskoj ulici je nova rasvjeta u međuvremenu postavljena na zadovoljstvo djece i njihovih roditelja koji redovito koriste ovo igralište. Nije potrebno uopće naglašavati kako je u ljetnim mjesecima potreba za kako su u ljetnim mjesecima ovo igralište ne udovoljava potrebama svih onih koji ga žele koristiti. Zamjena dotrajale ograde na igralištu u Jadranskoj ulici predviđena je. Vidjeli smo to u programu održavanja komunalne infrastrukture, međutim, do danas još nije izvršena. Obzirom na to i na apel mnogobrojnih roditelja djece iz Rabca, a napose činjenice da su to stvarne potrebe, pridružujem se tom apelu, podržavam taj apel kao vijećnica koja dolazim iz Rabca i predlažem, obzirom da nisu još izvedeni radovi na zamjeni te ograde, da se u stvari pristupi cjelovitoj rekonstrukciji toga igrališta, jer ono ne udovoljava nekakvim današnjim zahtjevima i potrebama za one kojima je namijenjeno. Predlaže se da se predvidi i izvrši rekonstrukcija na način da igralište bude veličine 40 puta 20 metara, da se uredi, na taj način bi se omogućilo njegovo uređenje kao igrališta jednog rukometnog igrališta i dva košarkaška, znači 4 koša poprijeko i 2 gola uzdužno, da se postavi kolor set podloga, postavi nova zaštitna ograda i postavi slavina za vodu. Ja vjerujem da ovaj zahtjev nije nešto što grad Labin ne može izvršiti. Vjerujem da će biti senzibiliteta za potrebe djece u Rabcu i mladih, tim više i da će grad Labin nastaviti djelovati u duhu statusa grada koji ima grada kao prijatelja djece. I podsjećam na tijek samog donošenja proračuna za tekuću 2019. godinu, kada smo razgovarali više puta sa mjesnim odborom Rabac, u tom trenutku prioriteti sa strane mjesnog odbora, jasna stvar, bili su postavljeni malo drugačije i mogu reći da sve ono što smo mi na tom sastanku dogovorili, mi, a slučajno je bila točka prije, i radimo. Mislim da ćete složiti sa mnom. Znači, prioritet je dobro pripremiti turističku sezonu kako bi se riješilo promet u mirovanju i kako bi se riješio na neki način i promet u kretanju. Stepenice između Longomara i ulice Slobode, realna rasvjeta u Gornje Rabcu, pješačka staza koja ide, ja se nadam da će to kako treba preko laga, da ćemo negdje u rujnu krenuti, a za igralište je bilo odobreno apsolutno ono što ste rekli, se slažem, znači rasvjeta plus sanacija dotrajale, moram priznati, žičane ograde. Ovo što ste vi sada rekli, meni je osobno jedan novi moment, tako da evo, obzirom da smo uvijek spremni za razgovore, ne moramo nužno napraviti posao na način da dovršimo kao što je planirano, možemo dio radova odgoditi, ali mislim da je ovaj zahvat koji ste vi rekli jedan zahvat koji zaslužuje jednu pozornost na način da se pripremi prava projektna dokumentacija i onda krenemo radove. Obzirom da zadnje vrijeme imamo takav pristup prema svemu, mislim da, evo, obzirom da kad razgovaramo na mjesnom odboru padaju dobre ideje, ali ipak struka to treba obraditi. Tako da, evo, zahvaljujem. Razgovarat ćemo još o tome konkretno kad budemo na koordinacijama sa mjesnim odborima, ali mislim da definitivno, ako je to tako što ste vi sada rekli, stav mjesnog odbora, onda ćemo morati vidjeti za drugu 2020. godinu na koji način to kvalitetno odraditi.